Još od malena sam voljela crtati i slikati. Roditelji su primijetili to također. Bojice i papiri su uvijek bili prisutni u kući. Kasnije kroz osnovno školovanje to su primijetili prijatelji, nastavnici. Tako jedne prilike u 7. razredu bilo jedno natjecanje između dječjih radova u Trstu. Tada je nastavnica poslala moj rad. Tema je bila moja slika u Božiću. Bilo je pristiglo 99 radova između 7 zemalja i tada je moj rad proglašen najbolji u kategoriji do 14 godina. I evo, to mi je onako bilo neko oduševljenje i kao neki putokaz, možda da bi se kasnije mogla time i baviti u budućnosti. I evo, u tome su me poticali i roditelji i prijatelji. I evo, da bi kasnije i upisala likovnu akademiju. Da, završila sam likovnu akademiju u Širokom Brijegu u trajanju od 5 godina. To je bilo jedno jako lijepo iskustvo. Među nama studentima je bila uvijek neka radna i opuštena atmosfera. Uvijek smo poticali jedni druge na rad. Profesori su bili uvijek tu za nas. Stvarno rado su nam prenosili svoje znanje. Bili su tu uvijek za nas za sva pitanja. Tako da, evo, to mi je nekako pomoglo da se izgradim i dalje na svom umjetničkom putu i kako bih, evo, odabrala smjer slikarstvo i svoje kasnije, evo, i sakralne motive koji su tu nekako i počeli i kasnije sam, evo, u tom smjeru i krenula. Glazbom sam se počeo baviti, bio sam, mislim, 5. ili 6. razred osnovne, 11-12 godina. Prvo sam išao na gitaru kod legendarnog Ivećka Ivana Galića, gdje je išlo dosta djece iz Širokog i tu sam započeo prve glazbene korake. A prvi javni nastup je bio s gitarom sa 12 godina. U školi je bila priredba, školska priredba Bled. To su prvi početci. Kao što sam rekao, prvi instrument bila mi je gitara s kojoj sam počeo svirati negdje sa 11-12 godina, pa sam nakon toga prešao na harmoniku u kojoj sam se više pronašao nego u gitari, jer gitaru sam više svirao da se bavim muzikom, ali kad sam prešao na harmoniku, to je bilo to. Harmonika je najveća ljubav od instrumenata. Ujedno i pjevam po feštama. Težak je posao dosta, najviše zbog noćnog života, jer kad u godini dana 150 puta legnete 4 ujutro, nije zgodno. Nikako. Ali evo, kad nešto voliš nije teško, pa me to drži. Volim muziku, volim narod, volim fešte i zbog toga mi nije teško. U slikarstvu koristim boju, svjetlost i kompoziciju, u glazbi ton, harmoniju i nekako oboje služi da prenese osjećaje koje imamo u sebi. Tako, evo, muž mi je isto podrška u glazbenom smislu i nekako, tako da te dvije umjetnosti su jako povezane za mene. Evo. Ovako, od tema koje najviše volim slikati, to su sakralni motivi. To su motivi koje najviše volim raditi u svom slikarstvu. Najviše me ispunjava rad na takvim temama, jer je vjera nešto što mi znači. Tako da, što se tiče tehnika koje najviše volim koristiti u svom radu, to su rad sa uljanim bojama i također i akrilnim, ali draže su mi uljane. Rad sa uljanim bojama zahtijeva dosta strpljenja. Proces na takvim slikama iziskuje puno više vremena jer je proces sušenja duži, ali nekako kad radim sa uljanim bojama to mi dopušta da više izrazim tonove boja i taj proces sami nekako me najviše ispunjava, tako da, evo, to mi je najdraža tehnika. Pa iskreno teško se odlučiti u kojem području bolja, jer slika savršeno, pjeva savršeno, ali evo, odlučio bi se možda da je bolja pjevačica, jer pjeva savršeno, pjevanje ne može puno napredovati, jer savršeno pjeva, a u slikanju
savršena slika, ali može napredovati. A u pjevanju teško da može bolje. A upoznali smo se u njezinom mjestu rodnom Ljuti Dolac gdje je živjela. Ja sam bila kuma svoje prijateljici i on je svirao tada i tako smo se upoznali. A eto, sjećam se, to je bilo 2018. godine, svirao sam to i prošlim, gdje je ona bila kuma i završio sam svirati tu 2, ali ostao sam do 5. Samo rad nje. Muž je otkrio kako pjevam i dok smo još bili u vezi, odlučio je nekako da snimimo neki cover i njegov prijedlog je bio Moja posljednja i prva ljubav i tada smo snimili, mislim 2020. godine u studiju u Mostaru i evo, to je bio neki početak, možemo reći, u glazbenom smislu. Kad bi znao koliko te ljubim, ne bi gledao svoje rane i boli. Gledao bi samo moju ljubav, koja bi te liječila. Svaki posao koji radite s ljubavlju urodit će plodom. Tako da poruka za mlade, ne bojte se sanjati velike stvari. Smatram da sve ono što volite da će donijeti velike plodove i donijeti dobro i za vas i za druge. I svaki svoj dar bilo bi dobro da ga ne zakopavamo, nego da radimo na njemu, da ga otkrivamo i da dijelimo drugima ono što nam je Bog dao. Pa imamo u planu autorsku pjesmu, samo evo, ne znamo hoće li biti duet ili će Marijana snimiti autorsku pjesmu, ali evo, u pregovoru smo s nekim autorima poznatim iz Hrvatske, pa vidjet ćemo šta će biti, ja ne mogu ništa sad točno reći. U planu je. Što se tiče glazbenih događaja, ljudi nas mogu vidjeti ovako po nekim restoranima u Hercegovini gdje pjevamo zajedno i po adventima u Hercegovini kad budu za vrijeme Božića. A što se tiče evo, slikanja izložbi, ona će tom reći. Da, što se tiče izložbe u budućnosti, evo, nadam se da će naći za to vremena jer stvarno to iziskuje puno pripreme i vremena za te radove jer trenutno sam baš zaokupljena nekim slikama na kojima radim, tako da ne uspijevam naći vrijeme za baš tu izložbu, tako da evo. Ali nadam se da će naći vremena u budućnosti, evo, vjerojatno to bi mogao biti dobra izložba i glazbeno obuhvaćena. Pa da spojimo i izložbu i glas. Da, Pjevanje. slikarstvo i glazbu.